veliki je skandal u Srbiji. Naime, Kinezi rade nekakav autoput negdje i tamo uz autoput je bio spomenik antifašističkoj borbi i partizanima i oni su to potukli, cijeli spomenik, razvukli ga ono u dijelove. Sad se postavlja pitanje kojim je to dopustio, zašto? jesu li to samo inicijativno radili a zašto bi pa nisu Kinezi glupi vidjeli su da je to spomenik i da on nešto predstavlja Postoji jedan strašan problem kod braće Srba a to je taj kompleks jeli zato što tu antifašističku borbu i Jugoslaviju novu i komunističku Jugoslaviju nisu stvarali tim značenjem Srbi koliko Hrvati pa jelte kako god da se postaviš na glavu, ipak je drug Tito to napravio. Je, bilo je glasovitih ratnika, srba i tako dalje, to uopće ne treba pričati, ali nekako ipak 1943. godine na sutjesci pokazalo se što su Hrvati, jeli, i zahvaljujući tome ponajviše krajem 43. godine, drug Tito postaje saveznik, i dolazi u priliku da od 44. do 1945. oslobađa onaj dio od ko zna ko je kakvi. Nažalost, po braću Srbe, jeli oni su imali Dražu Mihajlovića, koji je bio ministar obrane jeli, ispred vlade koja je pobjegla u London. Jedno vrijeme je to bio nekakav antifašizam, jedno vrijeme su to bili dogovori s partizanima i tako dalje. Ali on ili nije imao snage ili nije imao organizacijskih sposobnosti, u svakom slučaju začavlao se po svojim ravnim gorama umjesto da se bori. A jel te stranci nisu mila majka niti oni nas vole, nego su zaključili da ako ima ratnika koji nas sutjesci tako ratuju, onda su to ratnici koje će oni naoružati, pa da za njih ginu i oslobađaju dijelove Europe. A tu je, jel te, bilo vrlo bitno da su to ljudi koji će to i napraviti, a ne Draža Mihajlović koji je, jeli, malo igro sa Njemcima, malo ovako, malo onako, jeli, njegovi četnici su po Bosni, pa i po Kninu tamo činili zločine i tako dalje i nije imao nikakve šanse sve ono drugo kažem, ti kompleksi, jeli, opet drug Tito je drug Tito, Draža Mihajlović nikad to neće biti da se bilo ko postavi na glavu. Pa onda lažiraju povijest, onda raz, izmišljaju nešto čega nije bilo, pa je valjda u sklopu toga i takav jedan incident da se ruše partizanski spomenici. Da se mi razumijemo, niti svi partizanski spomenici vrijede, niti je korektno bilo ti su komunisti svašta radili, gdje god je bio nekakav plato, oni su morali napraviti nekakav spomenik ovakav, onakav, ali bilo i vrijednih umjetničkih dijela koja su, znamo vrlo dobro, 91. letjela u zrak. Ali evo, ispričat ću vam za kraj jednu anegdotu oko jednog spomenika u Istri, jeli, gdje je gospodin Edvard Kardelj, kažu, dakle slovenac, prolazio sa delegacijom i vidio spomenik gdje partizan gazi njemačkog vojnika stoji nogama na njemu. I tražio da se zaustavi auto i rekao je tamo ovim glavnim komunistima lokalnim da se makne taj Nijemac ispod partizana i desetljećima, evo i dan, danas u Istri, stoji spomenik partizanu, ali nema njemca koji leži dolje poražen. Eto vidite, bilo je kod komunista, kod drugova nekakve humanosti, nisu ni oni bili toliko naivni, pa išli na najprljavije, najniže strasti, a ko je pobjednik u Drugom svjetskom ratu se zna i ko je poražen u Drugom svjetskom ratu se zna, pa da ja ne trošim energiju na nešto što je bilo prije 80 godina.